Što se da osjeti u nogama? Peter mi je onako. Baš su me... Da sam, kad sam ti poslao misao, jesi osjetio da sam ti u misli? Jesu, mislim. Znači, kad god ti pošelje misao, ti osjetiš to. Sad... Ja ti sa mislima dignem, od tako? Da, da. Dignem. Da. I što se još osjetio kad ti pošelje misli? Osjećam to. U petama sam se osjetio onako jako stezano. Morao sam kao da se dignem. Šta se dosjeti? Vučiš na sebi i... Diže mi se stalo na ovim jednu prstu. Znači, kad god mu pošalje misa to uradi. Diže mi se na prstu. Dobro. Gdje sad osjetio kad sam ti uputio energiju? Jesi osjetio u kolenima? Jesam ti podigao energiju od tabana gore prema kolenu? Gdje se osjetio? Jesi. A? Jesi. Vidi da mogu da upravljam sad kroz cijelo telo. Pogledaj. Samo se ježim. Od energije. Svećam da sam pun. Kud ide sad energija? Kroz ta struj i kroz magi. I penje se nagore? Da, nagore. Povećao sam gori, sve osjeti kako idem. Sad mi u glavi. Sad mi u glavi jako onako. Ko da, a će izvedi sad. Popela si je onako, do gore. Kako je sve? Dalje osjećam u glavi.